Mislim, koliko sam ja razumjela, zapravo se dosta dobro zna šta se dogodilo, ako, ja nisam to jako detaljno pratila, ali koliko razumijem, postoje i snimke i svjedoci koji tvrde i snimke koje same to svjedoče da je došlo do nasilja ono koje je manifestirao gospodin Kajtazi. Ja mislim da je to potpuno neprikladno, nadam se i ono da u zemlji u kojoj je toliko rašireno nasilje da mi sada imamo saborskog zastupnika koji vrši nasilje nad ženama, mislim da je potpuno neprihvatljivo. Koliko razumijem, DORH mora provesti istragu jer je to prijavljeno i nadam se da će nakon toga, pa na koncu konca i vladajuća većina reagirati primjereno, kako bi se reagiralo u primjerenim društvima koje stoje iza deklarativnih izjava da su protiv svakog oblika nasilja nad ženama. Trebali sam povući, možda u ovom trenutku dok se ne raščistila ta situacija s policijom? Pa, mislim, kako da vam kažem, treba ne tući i ne nasrtati fizički na žene pod broj 1, a naravno, ako je to napravio, mislim da naravno da se treba povući.